Evo, dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije, koalicije Fokus, IDS, Narodne stranke, Reformisti i PGS. Nakon mene će vam se obratiti predsjednik Reformista gospodin Čačić i predsjednik Kluba zastupnika IDS-a, a s nama su dakle i saborski zastupnici naših klubova. Tema je jasna, dakle, tema je aktualno imenovanje gospodina Turudića za čelnika DORH-a i jednostavno moramo prije samog izglasavanja te jedne skandalozne zapravo odluke se obratiti sa još nekoliko riječi. Naime, jučer nam je zapravo Ustavni sud pokazao kako će se sutra ponašati čelnik DORH-a. Dakle, jučer je bilo kuda Plenković okom, tuda Ustavni sud skokom. Imali su opciju zaštititi Ustav ili zaštititi HDZ, oni su odabrali štititi HDZ. To je jasno kao dan i s obzirom na tajming i s obzirom na njihove odluke koje zapravo sa Ustavom nemaju veze. I jedino objašnjenje za to, dakle, politički utjecaj HDZ-a, jer im je to u ovom trenutku odgovaralo. Zaočekivati je, s obzirom da je Turudić očito HDZ-ovi igrač, da će se tako Turudić ponašati i sutra, a kao što on u jednom trenutku rekao, on ne vidi u čemu je tu problem. Pa upravo je u tome problem. Što on ne vidi gdje je tu problem i on će, dakle, isto kao i Ustavni sud jučer, kuda Plenković okom, tuda i Turudić skokom. To je jednostavno neprihvatljivo. Mi zbog tog pozivamo prvenstveno koalicijske partnere HDZ-a da ne podrže, dakle, takvu odluku danas, a ono što je sigurno je da naši saborski zastupnici takvu odluku neće podržati. Dakle, glasat ćemo protiv imenovanja gospodina Turudića za čelnika DORH-a. Još jednom ću ponoviti naš prijedlog, dakle, da se i što se tiče Lex AP-a, koji je također u proceduri, da se od toga odustane, a da se umjesto toga, dakle, uvrsti to da se u buduće pred saborskim odborima i saborskim povjerenstvima, kada se daju iskazi kao što je dao i gospodin Turudić, da se polaže zakletva i da se u kazneni zakon uvrsti da je laganje kazneno djelo, kao što je to primjerice pred američkim kongresom. Toliko od mene za sada, a sada dajem riječ gospodinu Dausu iz kluba IDS-a. Hvala lijepa. Ne samo zbog njegove radosti i njezine lipote, već i zbog svega toga što smo imali prilike čuti zapravo proteklih dana, klub IDS-a će glasati, odnosno IDS će glasati protiv vladinog prijedloga odabira novog glavnog državnog odvjetnika. Forsiranje odabira gospodina Turudića za glavnog državnog odvjetnika je dodatno unošenje nestabilnosti, nesigurnosti i dodatno narušavanje povjerenja u institucije države, posebno one pravosudne, i to u trenucima kad građani Hrvatske možda i najviše nakon mnogo godina očekuju baš to povjerenje u institucije i očekuju sigurnost i stabilnost. I ne mislim pritom ovdje na njegovu stručnost, u to sigurno neću ulaziti jer nisam ja stručan da o tome pričam, ali nas kao građane ove zemlje, a u ovoj poziciji ovdje i kao oni koji predstavljaju određene građane ove zemlje, itekako zanima da li možemo vjerovati osobi koja bi trebala doći na funkciju koja po svom opisu posla i ulozi koju ima u društvu treba imati zapravo možda i najveće povjerenje građana Republike Hrvatske. Nakon svega onoga, ponavljam što smo čuli, ne možemo, i ne samo da ne možemo vjerovati gospodinu Turudiću, nego smo i ozbiljno zabrinuti kamo sve to vodi. Jer u uređenim državama, s uređenim društvima, s razvijenom parlamentarnom demokracijom, polovica njih ne zna ni kojim je premijer, još manje njih kojim je predsjednik države, a glavni državni odvjetnik je sve samo neka medijska, sve samo ne medijska zvijezda po nekim trač rubrikama. I dok s jedne strane sanjam uređenu Hrvatsku, s druge strane, nažalost, itekako sam svjestan da ovakvim činima idemo sve dalje od nje. Hvala. Evo, dakle, ovdje se radi o integritetu ljudi. Ova dužnost ne dozvoljava prostor za bilo kakve sumnje u nepristranost i objektivnost. To nisu riječi moje, niti zastupnika naših stranaka.
To su riječi Andreja Plenkovića, koje naravno u potpunosti definiraju nužni odnos prema toj funkciji. Jedino je problem što ih je pogazio do zadnjeg zareza, jer te riječi je izgovorio kad je smjenjivao gospodina Jelinića sa funkcije državnog odvjetnika. Čovjeka za koga je utvrđeno da nije napravio ni stegovni prekršaj, kamoli bilo šta drugo. Međutim, ova funkcija ne dozvoljava prostor za bilo kakve sumnje u nepristranost i objektivnost. Ako postoje bilo tko, pa čak i notorni HDZ-ovci, u ovoj zemlji koji nakon svega ovog što smo čuli i vidjeli o Turudiću nema nikakvu sumnju, onda mislim da taj nije ništa čitao, ništa slušao ili jednostavno ne želi misliti svojom glavom. Podsjetimo da ćemo ovih dana u Saboru odlukama HDZ-a i partnera potpuno eliminirati svaku mogućnost da hrvatska javnost sazna sve ono čemu svjedočimo i čemu smo godinama svjedočili kad govorimo o HDZ-u. Dakle, koruptivne radnje, mreža jedne kriminalne organizacije koja je na kraju zato i osuđena. Jedina nada koja nam se još, recimo, pojavljuje u odnosu na Lex AP, dakle zabranu govorenja o kriminalu prije pravomoćno potvrđenih optužnica, a to je proces od 2 do 3 godine, jedina nada je Milanović. Čovjek je jasno rekao, do sad to nikad nije primijenio, nije primijenio institut pomilovanja na koje ima pravo, da će svakoga ko bude osuđen po tom zakonu pomilovati. Ok, ako ništa drugo, to će, nadajmo se, barem nekoga ponukati da ipak progovori o korupciji, sistemskoj korupciji, političkoj korupciji u ovoj zemlji. S druge strane, HDZ izborom Turudića stječe potpuno kontrolu nad DORH-om, ne samo izborom svog dečka, već i naravno nakon toga postavljanjem još jedne potpuno kontrolibilne osobe na funkciju ravnatelja USKOK-a. Naime, podsjetit ćemo da je bivša ravnateljica 21. ušla u razgovore sa odvjetničkim timom na njihovu inicijativu Josipe Rimac i o tome, sad smo to i službeno vidjeli u objavi USKOK-a, postoje i dokumenti u USKOK-u, je li gospođa Rimac htjela postići nagodbu dajući svoj uvid, svoje svjedočenje o koruptivnim radnjama Turudića. Ravnateljica USKOK-a je otišla zbog toga jer, kako gotovo farsično zvučalo, jer je njezin vozač oštetio neki auto negdje. Ona je dakle maknuta, a Turudić dolazi. Možda je i to jedan od razloga da se tako grčevito za tu funkciju ne bori samo on, i ne samo Plenković, i ne samo HDZ u cjelini, nego svi oni zajedno u jednoj ozbiljnoj sprezi. Hvala. Evo, ako imate pitanja. Može, gospodine Čačiću, možete prokomentirati, jučer premijer je, čini se, poslao dosta oštu poruku DORH-u, da ne kaže da je neprijatelj, čak se obrnuo prema kamerama kad je poručio da se drže svojih nadležnosti i da se ne petljaju u rad vlade. Je li to vrlo ozbiljno kad se premijer tako obraća DORH-u? Sve što je premijer rekao je točno. I istina. I tako treba biti. Kao što je i ovaj citat premijerov. Nešto što potvrđujemo u cjelini. Međutim, to što je premijer to rekao, tu notornu istinu i činjenicu relativizira na način da čovjek koji odbija bilo kakav drugi sustav osim ja sam ova država, ja predlažem državnog odvjetnika, bez obzira šta ko mislio i šta govori činjenice, ja svojim mehanizmom HDZ-a i HDZ-ove većine koalicijske tog čovjeka postavljam,
E tada to što je izgovorio postaje opasno. Dakle, u funkcionirajućoj pravnoj zemlji i pravnom sustavu sve što je rekao je točno, ali kad to izgovara netko tko se direktno sukobljava funkcionirajućoj pravnoj državi, svojim postupcima, lex AP, izbor Turudića, onda to postaje opasno. Molim? Ja mislim da se DORH petlja na različite načine, što samoinicijativno, što na poticaju u politiku otkad postoji. Hvala. Ima još pitanja? Vidjeli smo razne reakcije dakle, oporbe vezano za prijedlog imenovanja. Primjerice, ovdje ima zastupnici možemo reći već 22 sata stoje na Markovom trgu prosvjeduju. Jeste li dobili poziv od njih da im se pridružite i ako jeste, zašto niste odišli? Pa mi nismo, barem mi kao stranke, ne znam za ostale, nismo dobili poziv da im se pridružimo, no naravno da pozdravljamo svaku akciju koja ide u smjeru osvještivanja građana o dakle trenutnoj situaciji, jer stvarno ovaj nasrtaj koji imamo na demokratske institucije je stvarno nezapamćen i to treba na sve moguće načine približiti građanima i osvijestiti. Zahvaljujem se. Može. Pa da, dakle, to je jedna od stvari koju mi kao liberali zagovaramo i sigurno da ćemo kao ova koalicija, kada dođemo u priliku pristupiti izmjenama toga zakona, u kojem točno smjeru, sigurno u smjeru relaksacije. Kako će to točno izgledati, to ćemo predstaviti kroz predstavljanje izbornog programa. Dakle, mi smo od početka bili jasno protiv zabrane rada nedjeljom, jedini smo zapravo od stranaka koji smo i podnijeli zahtjev za ocjenom ustavnosti i sigurno ćemo nastaviti i ustrajati dakle, da se to obrne i poništi. Već smo jučer rekli da zapravo Ustavni sud se ovdje nije držao Ustava, držao se zaštite HDZ-a i jednostavno ako dođemo u priliku, a vjerujem da hoćemo to popraviti, to ćemo i popraviti. Je li vas iznenadilo što je Ustavni sud praktički donio odluku prije izbora? Evo često ste bili tu na presicama i govorili ste da očekujete da će to praktički biti nakon izbornog procesa. Pa i vjerojatno bi to tako bilo da nije sad ove afere sa Turudićem. Dakle, Plenković je sada trebao jednu brzu jednostavnu pobjedu. I jednostavno iskoristio Joker zove i dao mig Ustavnom sudu, Ustavni sud se brzo sastao, vidimo koliko brzo su izašli sa i nekom dokumentacijom, obrazloženjima vezano za to, dakle da je to već bilo unaprijed napisano, to se inače čekalo po 3-4 dana ako gledamo proceduralno i slično, dakle mislim da je to jednostavno bilo sad planirano i potaknuto, upravo zato jer je sada to HDZ-u trebalo. Da, to zapravo svojevrsna zavjesa na Turudića. Pa naravno, dakle, sada se pokušava na sve moguće načine napraviti kontrola štete od strane HDZ-a jer su izbori blizu. Da nije bilo dakle ovakve situacije, ne sumnjam da bi onda oni to odgodili iza izbora, tada će biti novi sastav Ustavnog suda, pa tko zna kako bi to bilo odlučeno. Međutim, sada je gorilo pod petama, još uvijek gori i trebalo je baciti neku dimnu zavjesu. I oni su to i učinili.